Druga stvar koju bi s vama htio podijeliti je šta kreće uskoro intenziv buđenje boginje. Jeee! Pitate šta je to? To vam je seminar, nazovimo ga tako, tečaj, koji traje mjesec dana, kojeg su osmislile i dizajnirale Sanja i Ines. I evo, da ja sad tu ne improviziram, ja ću pročitati jedan skraćenu najavu. Kaže, prvom ciklusu buđenja boginja pjevale su se ode, jer smo pogodile potrebe žena koje su samo mjesec dana intenzivnog rada na sebi otkrile istine o sebi i probudile svoju unutarnju boginju kroz svakodnevni ženski krug pun podrške i entuzijazma, toliko bitan za naš razvoj i transformaciju. Ako želite uroniti dublje u vlastito biće i postati prave boginje, žene, sestre, majke, prijateljice, ako osjećate da ste rođene za život veći od ovoga, ako osjećate žudnju za spajanjem za slobodom ili žudnju za magijom, seksualnošću, otvorenošću i radošću, dođite na magijsko-šamansko-tantrički put kroz 4 intenzivna tjedna, kroz 4 faze buđenja boginje koje će vas preporoditi i pokazati vam vašu iskonsku prirodu. Ovaj intenziv osmislile su i vode Sanja Radović i Ines Jukić, namijenjen je isključivo ženama. Jer iskreno vjerujemo kako ovim vremenima potrebno probuditi žensku prirodu i otkriti moć kojim ćemo transformirati svoju stvarnost. To vam počinje 18.8. To vam je, čini mi se, utorak i to sad ne ovaj prvi, nego ovaj drugi, dobro, 18. znači za 10 dana. Završava 16.9. i donacija preporučena vam je 350 kuna, što vam je cirka 50 eura. Naravno, sve je online, tako da slobodno, ne morate biti u Zagrebu, ni mi nismo, tako da slobodno dođite. Već znam da će biti pitanje od muškog dijela publike, zašto je to samo za žene? Mogu li se ja uključiti? Zapravo ne. Jer ne biste vjerovali, ali ne znam ste li kao o tome razmišljali, ali žena je verzija 2.0 od čovjeka. Znači, muškarac je, kao i svi mi, muškarci i žene, mi smo svi vrlo fino sinhronizirani sa sunčevim satom. Znači, mi imamo cikluse dana i noći, idemo spavati uglavnom po noći, živimo po danu. Također, dobro smo prilagođeni promjenama godišnjih doba i više manje svi ti sunčevi ciklusi su nekako duboko ugrađeni u našu biologiju i našu fiziologiju. Međutim, žene imaju još jedno dodatni feature koji muškarci baš nemaju. Žene su usklađene i sa lunarnim ciklusima i sa mjesečevim ciklusima, ako znate na što mislite. Mislim, i ovaj je tečaj dizajniran zapravo da to iskoristi, da vam pokaže kako ćete to iskoristiti, jer unutar tog jednomjesečnog ciklusa, koliko traje i tečaj, nimalo slučajno, zapravo imate 4 različite faze i ako ste žena, vjerojatno znate da postoje dani u mjesecu kad ste više ekstrovertirani, kad ste više recimo usmjereni na neku vrstu akcije, a imate dijelova mjeseca kad ste više introvertirani i to se može iskoristiti ako ste žena. Tako da, sorry guys, ovaj put, ovaj seminar nije za vas, ako ste žena, iskreno vam ga preporučam. Prvi put je održan pred 3-4 mjeseca i to je bila bomba. To stvarno je bio hit i već sad ima 50-60 prijava, zapravo ga nismo pošteno ni najavili. To je samo od ljudi koji ono već neko vrijeme bockaju, a kad će sljedeći ciklus, a kad će sljedeći ciklus, a kad će sljedeći ciklus. E, pa sljedeći ciklus je 18.8. i slobodno se prijavite, imate na... Ću vam sad tu pustiti čak jedan krasan mali trailer. Znači, imate na www.com.hr kroz boginje, imate puno više informacija od ovo što sam ja sad pročitao, sad ću vam pokazati. Evo, to je to, to je ta stranica i onda ćete na dnu primijetiti da postoji obrazac za prijavu nakon dosta teksta, nakon nešto testimonijala koji su svi mahom, nisu izmišljeni, stvarno nisu, koji su svi mahom vrlo pozitivni, samo ispunite obrazac i čekaju vas, neću reći čekamo vas jer nisam dio te ekipe, kako reći.